Pa da, desila mi se ta ozljeda protiv Hajduka u 80. minuti i ništa, nakon toga sam se osjećao užasno, ono, tužan. Baš sam, užasno sam se osjećao i... Ali sam bar bio sretan, bar je malo zbog utakmice. Vodili smo 2-1. Ok, oni su izjednačili, ali svejedno na polju oduzeti taj jedan bod. Mislim da mi je popravilo raspoloženje i ništa. Tjedan dana nakon toga sam otišao u Beograd na tu rehabilitaciju i nakon te ozljede mi je trebalo dan-dva da se saberem i da budem natrag i da se fokusiram i dalje na nogomet, jer ta dva dana sam bio utučen ono, skroz od te ozljede, zato što mi je trebalo 2 mjeseca da se vratim nakon zadnje i ništa. Nakon toga sam otišao u Beograd i znao sam da mi je tamo najbolja pomoć koju mogu dobiti. Želio bih se zahvaliti fizioterapeutu Bubiju, koji mi je zapravo pomogao otići tamo. Prvih par dana me bolila noga, zato što je to mišić i nakon par dana prolazi ta ozljeda. I ništa, kad sam došao u Beograd, prvo sam počeo sa terapijama prvih 2 tjedna. Nakon 2 tjedna sam počeo sa nekakvim vježbama, glute bridge i takve neke vježbe koje mi pospješuju tu cirkulaciju u mišiću. I to nakon 4 tjedna zapravo je došla ta MRI, odnosno magnetna rezonanca, na kojoj se trebalo vidjeti da li ću ići na operaciju tetive ili ne. I nakon 4 tjedna su rezultati ono bili izvanredni i sve to. Tako da sam se vratio doma na par dana da vidim svoje, ipak su mi falili svi moji prijatelji, obitelj. Tako da imao sam taj odmor od 5 dana. Nakon 5 dana sam se vratio opet u Beograd na još mjesec dana. I ništa, od 20.11. sam u Puli. I odrađujem treninge ovdje i spremam se polako za polusezonu, za početak polusezone, kada ću početi igrati. Pa zadovoljan sam jako s tom rehabilitacijom u Beogradu. Stvarno, nisam ni ja očekivao tako dobre rezultate kakvi su ispali. I ništa, sad odrađujem tu rehabilitaciju do kraja u Balama sa našim fizioterapeutom Davidom. Hvala njemu ovim putem. I ništa, i dalje tipkam sa doktorom iz Beograda da držim sve pod kontrolom. I ništa, jedva čekam da počnu te pripreme. Jedva čekam da vidim ekipu, fali mi travnjak i teren i lopta i sve. I ništa, jedva čekam da počne sezona i pogotovo sad dok je svjetsko prvenstvo ne mogu odoljeti nogometu i ništa, jedva čekam da počne polusezona. Nakon te magnetne rezonance se vidjelo zapravo da mi je zapravo taj ožiljak, odnosno rana, zacijelila i da ne moram ići na operaciju. A zapravo dijagnoza cijelog tog na početku mi je bilo da, znači, meni je zapravo pukao mišić u loži 17 cm sam imao ožiljak i pukla mi je opna koja povezuje zapravo taj mišić i tetivu zapravo cijelog mišića. Tako da ozljeda je bila prilično dvojbena za operaciju ili ne. I ništa, ali sve u svemu dobro je prošlo i to je iza mene i sad sam fokusiran apsolutno samo na loptu i na teren. A sad sam otprilike na nekih 80% i neću ići više od toga zbog da budem zapravo siguran u nogu, ali nakon nove godine ulazim 100% u te pripreme prije utakmica i ništa, jedva čekam tu borbu za zapravo kvalifikacije konferencijske lige ili 4. ili 3. mjesto. I ništa, jedva čekam naše zajedništvo. Mislim da je ova ekipa, kao što sam svima rekao, jako dobro zajedništvo i mislim da zapravo to možemo ostvariti i doprinijeti Puli takav neki događaj u kao kvalifikacije konferencijske lige i ništa, idemo u borbu za tu konferencijsku ligu i naravno volio bih se zahvaliti svim ljudima koji su slali poruke, podrške, jako mi puno to znači i ništa, vidimo se u Puli 21. i vratio sam se.